što se dogodilo, ovo čemu svjedočimo zadnja dva dana, je jedna od najvećih pljački u povijesti Hrvatske. Najvećih pljački. Pljački koja se dogodila u trgovačkom društvu, u firmi, u kojem Hrvatska možda nije najveći vlasnik, ali je velik suvlasnik. Ima preko 40% udjela. Preko 40% novca koji je nestao bi na ovaj ili onaj način trebalo pripasti Hrvatskoj, našoj državi, našim građanima. Umjesto toga, završilo je u nečijim džepovima. I sada jedna ironija koju isto vrijedi spomenuti. Na čelu nadzornog odbora INE je zadnjih gotovo godinu dana osoba koja je istovremeno na čelu suda časti HDZ-a i sada bi protiv te osobe u HDZ-u trebala voditi njihov stranački postupak. Jer kao predsjednik nadzornog odbora nije vidio da mu se pred nosom krade milijarda kuna. Najmanje milijarda kuna. Dakle, to je neviđena pljačka, dakle, u povijesti Hrvatske. Neviđena pljačka. A gospodin premijer, čovjek koji se hvali istančanim ticalima, radarom, koji prepoznaje, dakle, kriminal, koji prepoznaje sve, mislim da su mu ti radari, ta ticala, zapravo jedna mlohava čuna. Zato ja mislim i vrijeme za izbor.